Dame i gospodo, dragi prijatelji, drage prijateljice, pametne i kreativne Hrvatske, dobar vam dan. Biti danas uz pametnu, mladu i kreativnu Hrvatsku znači biti na strani budućnosti. Toliko ljudi sa misijom, toliko mladih i toliko gostiju i prijatelja koji ste došli na ovo stvari slavlje, stvaralaštva, slavlje dobrote. Želim se zahvaliti Zakladi Adris koja je naš projekt zaštite baštine ocijenila vrijednim i društveno korisnim te ga odlučila poduprijeti. Ono što je naša misija je da razvijamo novi dijagnostičke testove i postupke korištenjem naprednih tehnologija. Koristit ću najmoderniju vrhunsku tehnologiju čitanja i analize te informacije, zaviriti u genetičku informaciju jednostavnih višestaničnih organizama. Bez poznavanja demografskih trendova nemoguće je upravljati društvom i stoga je cilj ovog projekta jednostavno istražiti demografska kretanja, ne samo kretanje ukupnog broja stanovnika, nego tih mikrorazina, kretanje pojedinih struktura stanovništva. Nažalost, od siromaštva ni djeca nisu izuzeta kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj i upravo zbog toga je naš istraživački tim okupljen oko Ekonomskog instituta odlučio uz potporu Zaklade Adris napraviti ovaj istraživački projekt kako bi se istražilo siromaštvo u Hrvatskoj. Uvelike smo zahvalni i ponosni što smo tijekom prošle akademske godine dobili donaciju Zaklade Adris za laboratorijsko ispitivanje i zaštitu beramskih fresaka.